sestra Slavica. Postoji mala vila plava, ali ja ne znam kako se zove. Ona u plavoj ruži spava i sniva svoje plave snove. To traje već više od 10 godina. Za 10. godišnjicu mi napravili su knjigu sa mojim sakranim pjesmama koji su sva obilježe Međugorja i to mi je ovako jedno vrlo drago, ako ne i najdraži priznanja. Dakle, oni nemaju kompleksa ko je što, kako je što i tako dalje, nego željadeva čovjeku prevodno. Sam pjevala vrlo lijepo cvijećem do djela. To je danas kad moj rođendan, želim reći nešto lijepo. On je dobar i uvijek, meni je bio san da nastupam malo nastupam u Dubrovniku, volim to do djela. Čingavi deskavi mi se šalu, svi ga zovu, s njim se šale. Ja nikad nije vikao na nas, juči nas pjesme. Znaš šta mi ja volim pjesme s malom nastupom Dubrovnika? Ne baš sve, ali su mi ipak drage. Volim pjevat. Kad odrastam, bit ću učiteljica muzičke škole, ću biti pjevačica kad odrastam. Tvoje ime i mog dide, što na ribe stalno ide. Najljepše na malo nespolno mi je bilo kada, to mi je, svaki dan mi je na malo sam bio prekrasan, pa imam sreću najdražu pjesmu, imam je doma na internetu, ne pjevam,